Godišnja književna nagrada Istarske županije Edo Budiša dodjeljuje se u spomen na rovinjskog književnika Eda Budišu, čije je djelo, unatoč preranoj smrti, ostavilo snažno i prepoznatljivo nasljeđe u istarskoj i hrvatskoj književnosti, pogotovo u kratkim pripovjedačkim formama. Početkom tjedna raspisan je natječaj za predlaganje ovogodišnjih kandidata i kandidatkinja za dodjelu nagrade. O samoj nagradi i natječaju više nam je rekla upraviteljica Kuće za pisce i Hiže od Besit, koja se nalazi u Pazinu, Iva Ciceran. Natječaj ide već 13. godinu za redom, pokrenut je 2012. godine prvi put dodijeljena nagrada. Namijenjen je autorima, autoricama do 35 godina starosti. I kako je Budiša bio važan u formi kratkih priča, tako je zapravo ovo i natječaj za zbirku kratkih priča. Specifično je to da je to natječaj za zbirku kratkih priča koja je objavljena u prethodnoj godini. I zapravo je, ja moram ovako malo se i podsjetiti, i zapravo je to natječaj za zbirku kratkih priča s jezika na području s kojeg nije potreban prijevod na hrvatski jezik. Znači nije to samo Hrvatska, to su Bosna i Hercegovina, Srbija, Crna Gora, znači iz cijele regije. Pristigle prijave ocjenjivati će petoročlana komisija u kojoj sjede knjižničari, profesori hrvatskog jezika te novinari koji prate kulturu. Književna nagrada Edo Budiša sastoji se od dva dijela. Prvi dio nagrade je zapravo skulptura knjige koju autor, autorica dobiva prilikom dodjele same nagrade koje su prizori u Pazinu, i tada bude također upriličen jedan razgovor sa dobitnikom ili dobitnicom nagrade Edo Budiša. I osim te skulpture koja u sebi sadrži dizajnerski riječ priču, priča. Drugi dio nagrade je zapravo stipendijski boravak u trajanju od mjesec dana u Pazinskoj hiži od Besit, Kazatelji i skritori, i novčani iznos nagrade koji je do sada iznosio 1000 eura. Natječaj je otvoren do 7. ožujka. Proglašenje dobitnika očekuje se u lipnju, a do kraja godine i dodjela nagrade dobitniku ili dobitnici, koji će potom za iduću godinu izabrati termin boravka u hiži. Prijedloge mogu podnositi autor ili autorice, nakladnici ili urednici uz potvrđeni pristanak autora ili autorice da će u slučaju dodjele nagradu prihvatiti ili boraviti u kući. Prijedlozi se podnose pisanim obrazloženjem uz koje treba poslati 5 primjeraka zbirke priča predloženog autora ili autorice na adresu Gradska knjižnica Pazin, šetalište Pazinske gimnazije 1A, 52.000 Pazin, te u PDF-u na e-mail koji je ispisan na ekranu. Inače, u proteklih 15 godina, otkako je otvorena, u Kući za pisce Hiži od Besid boravilo je preko 100 autora.